Soda bikarbona je siguran i učinkovit prirodni pripravak koji se može uspješno koristiti u vrtu za borbu protiv određenih štetnika, bolesti pa čak i korova. Ona ne šteti ljudima, biljkama, biljnim proizvodima i korisnim insektima, uključujući pčele. U današnjem videu doznajte koja je upotreba sode bikarbone u vrtu, kako da sami pripremite učinkovite pripravke na temelju sode i kako da ju koristite. Evo nekoliko popularnih primjera upotrebe sode bikarbone u vašem vrtu. A ukoliko već niste, nemojte zaboraviti zapratiti naš kanal i time podržati naš rad. A ispod videa, naravno, pišite nam u komentarima u kakvom je sada stanju vaše povrće, kako podnosi sušu, da li ste spasili povrće od bolesti, te da li su savjeti koje smo davali sve od proljeća dali neke dobre rezultate. A već smo i u dosadašnjim videima spominjali sodu i njeno djelovanje u određenim situacijama. U ovom videu ćemo objediniti sve primjene sode u uzgoju voća i povrća. Kao prvo, otopina sode bikarbone primjenjiva je za suzbijanje štetočina. Učinkovita je protiv lisnih ušiju, grinja i bijelih muha. Lisne uši kao biljojedi insekti hrane se sisanjem biljaka poput povrća, voća i ukrasnog bilja. Lako ih je prepoznati jer se uvijek nalaze u kolonijama. Ti insekti, ovisno o vrsti, mogu imati crnu, zelenu, žutu ili narančastu boju. Sa druge strane imamo grinje. Protiv njih je soda bikarbona također jako učinkovita. Grinje su paučnjaci, među ostalim uključuju i crvenog pauka koji se često nalazi u biljkama. Bijelokrile mušice napadaju usjeve na otvorenom ili zatvorenom prostoru. Svi ovi štetnici hrane se sisajući sok biljaka i potrebno je praćenje stanja. Prskanje soda bikarbonom protiv štetnika provodi se ručnom prskalicom ili na većim površinama leđnom prskalicom. Također možete brisati lišće sobnih biljaka otopinama sode. Tretmane u svakom slučaju treba ponoviti nekoliko puta u razmacima od 3 do 4 dana. Postupak pripreme otopine od sode bikarbone protiv štetnika je sljedeći. Dodajete 5 grama sode bikarbone u 1 litru tople vode. Sa tom otopinom potrebno je pošpricati zaražene biljke. Za bolji učinak i zadržavanje na biljkama dodajete pola kašičice ulja za kuhanje, pomiješate otopinu i protresete. A također možete dodati nekoliko kašičica tečnog sapuna ili sredstva za pranje suđa, kako bi se bolje raspršilo i zadržalo na biljkama. Otopine sode bikarbone pomažu i u borbi protiv gljivičnih oboljenja biljaka. Koriste se u borbi protiv bolesti kao što su pepelnica, peronospora, mrlje lišća. Izrada otopine sode bikarbone za borbu protiv biljnih bolesti je sljedeća. U 1 litru tople vode dodajete pola male kaškice sode bikarbone i malo sapuna. To sve pomiješate, protresete i sa tim tretirate zaražene biljke.
Prvi znak djelovanja pripravka na bazi sode bikarbone protiv gljivičnog oboljenja jeste potamnjivanje prethodno svjetlog lista. To se može primijetiti već drugi dan nakon prskanja. Prskanje protiv gljivičnih bolesti provodi se prskalicama kao u slučaju prskanja protiv štetnika i također se ponavlja nekoliko puta radi boljeg djelovanja. Dodavanje ulja, sapuna, tekućine za pranje posuđa otopinama na bazi sode povećava prijanjanje pripravka na same biljke. Prskanje sodom protiv štetnika, gljivičnih bolesti i protiv korova može se ponoviti nekoliko puta. Prirodni pripravci poput sode bikarbone ne djeluju brzo kao kemikalije, manje su invazivni, pa je preporučljivo koristiti sredstvo nekoliko puta ako je potrebno. A kada se radi o vremenu prskanja, najbolje je prskati u ranim večernjim satima jer je to vrijeme kada se smanjuje sunčeva svjetlost, snižava temperatura zraka i vjetar često prestaje. Soda bikarbona koristi se i kao sredstvo protiv korova na mjestima poput praznina između kamenja ili između pločica, kao na primjer na vašoj vrtnoj stazi. Sredstvo za prskanje u tom slučaju pripremate tako što ćete u litru vode dodati 10 do 15 grama sode. Tretmani sa sodom u ovoj koncentraciji oštećuju biljke, tako da treba paziti da ne oštetite i povrće. Često se desi da ljudi pretjeraju sa dodavanjem sode, pa oštete ostale biljke. Sa primjenom sode stvarno trebate biti oprezni. Kada pripremite sredstvo za biljke, možete ga isprobati na donjem listu jedne biljke, pa pričekate do sutra da vidite nema li posljedica. Tek kada se uvjerite, tretirajte i ostale biljke. Mravi igraju korisnu ulogu u vrtu, ali kada ih je previše, humci koje stvaraju otežavaju usjevima puštanje korijenja. Njihovu bi populaciju tada trebalo ograničiti. Kako se pokazalo, soda bikarbona izvrstan je prirodni pripravak za mrave u vrtu. Treba je posipati na mjestima gdje se mravi okupljaju i već drugi dan primijetiti ćete da mravi izbjegavaju taj prostor. Druga upotreba sode bikarbona je produljenje vijeka rezanog cvijeća. Otprilike pola kaškice sode bikarbone treba staviti u vazu sa vodom i pomiješati. Pripravak smanjuje uvenuće vašeg cvijeća. A kako biste se riješili puževa iz vašeg vrta, sodu bikarbonu možete koristiti na dva načina. Prva opcija jeste da pospete direktno po puževima. Ako vam se ovaj postupak čini previše okrutno, jednostavno pospite sodu bikarbonu oko posuda sa biljkama ili oko biljaka u vrtu i tako puževima prepriječite put do biljke. Kupusna muha i lisne sovice najčešći su nametnici na kupusu. Kako biste ih se riješili, pomiješajte sodu bikarbonu sa bilo kojom vrstom brašna, može poslužiti i obično pšenično bijelo brašno. Omjer je 1:1 soda i brašno, te to sve dobro izmiješajte. Pospite pripravak po kupusu, a gusjenice će to pojesti i uginuti u roku od 1 ili 2 dana. Poznato je i da prljavi vrtni alat brže hrđa, a ujedno se njime prenose i bolesti sa biljke na biljku. Primjerice, režete li škarama paradajz zahvaćen plamenjačom, pa nakon toga zdravu biljku paradajza, a škare u međuvremenu niste očistili. Veća je vjerovatnost da ćete zaraziti i tu zdravu biljku. Pripremite litru vode, dodajte 2 čajne kaškice sode bikarbone i 2 čajne kaškice deterdženta za posuđe.
Tkaninu umočite u tu otopinu i očistite vrtni alat, prljave posude za biljke, pa čak i vaš vrtni namještaj. A već smo pričali o kiselosti zemljišta. Prije sadnje biljaka morali bi znati koji je pH faktor zemljišta. Test možete uraditi i pomoću sode bikarbone. U male staklene posude skupite uzorke zemlje iz različitih dijelova vašeg povrtnjaka. U pola posude zemlje dodajte jednaku mjeru octa, to jest alkoholnog sirćeta. Ako se zemlja počne pjeniti, znači da je alkalna, to jest da je njen pH iznad 7. Ukoliko tu izostane reakcija, napravite drugi test. U pola čaše vode dodajte pola čaše zemlje da dobijete neku blatnu konsistenciju. U pola čaše sode bikarbone dodajte isto toliko ove otopine koju ste izmiješali sa zemljom i vodom te čekajte reakciju. Sve to dobro izmiješajte i ukoliko se zemlja krene pjeniti, znači da je tlo kiselo, to jest da je njen pH ispod 7. S obzirom na to da je soda bikarbona prirodno sredstvo, njezin učinak na razne nametnike i bolesti obično je blaži i sporiji od učinka hemijskih pesticida i fungicida. Iz tog ćete razloga prskanje morati obavljati češće, no želite li ekološki uzgojeno povrće, trud će se višestruko isplatiti. O sodi bikarboni i njenoj upotrebi u vrtu imate još videa na našem kanalu, te o temi testiranja pH vrijednosti zemljišta. Ukoliko već niste, zapratite naš kanal i pogledajte mnogobrojne video savjete koje sa mnogo pažnje za vas svakodnevno pripremamo. A vama hvala na svoj podršci, svakom komentaru i izdvojenom vremenu. Nadamo se da ste prateći naše savjete od početka sezone uspjeli uzgojiti zdrave biljke koje su vas nagradile sa obiljem plodova.